Dobar dan. Današnja lekcija je razlomci. Po nastavnom planu i programu šestog razreda, treća oblast koja se radi u matematici za šesti razred jeste razlomci. Dakle, u dosadašnjem dijelu gradiva izučavali smo prirodne brojeve i označavali smo sa skupom n. Dakle, prirodni brojevi počinju od broja 1 i završavaju na broju plus beskonačno. Radili smo skup n0 koji obuhvata sve prirodne brojeve, unija broj 0, dakle uključujući i broj 0. Današnja lekcija su razlomci koji se mogu uvesti na više načina. Jedan od načina je uvođenje razlomaka preko skupova u ovom slučaju. To su dakle skupovi q plus ili svi izrazi oblika a kroz b. Kao što vidimo, skup q plus predstavlja skup racionalnih brojeva. Skup racionalnih brojeva. A skup racionalnih brojeva uvedan je kao proširenje skupa prirodnih brojeva. Dakle, u skupu prirodnih brojeva sve četiri računske operacije nije moguće dakle bilo izvršiti. Dakle, osnovne četiri operacije su plus, minus, puta i podijeljeno. Naravno, nakon toga postavljalo se uvijek pitanje što se dešava ako, na primjer, 1 dijelimo sa 2 ili 1 dijelimo sa 3. Dakle, u skupu prirodnih brojeva ovakav rezultat nije bio moguć. Zato je, dakle, skup prirodnih brojeva n proširen sa novim skupom koji se naziva skup Q ili skup racionalnih brojeva. U šestom se razredu se radi skup pozitivnih racionalnih brojeva i dakle to su svi razlomci, a razlomak dakle ima svoje osnovne elemente. Osnovni elementi razlomka su dakle A je brojnik. Brojnik razlomka predstavlja dakle, dio razlomka koji određuje koliko smo jednakih dijelova neke cjeline uzeli u obzir. Dakle, a je jednako 1 ili 2, 3, 4. Ovo se najbolje dakle, može obrazložiti kao što smo radili na našem satu. Dakle, na koliko dijelova možemo podijeliti, na primjer, jednu picu. Dakle, kao što se vidi ovdje u našem udžbeniku, vidimo jedno cijelo je cijela pizza, četvrtina jednog cijelog je 1 kroz 4, dvije četvrtine su 2 komada pačeta pice, tri četvrtine su 3, dakle pačeta, vidimo to je 3 cijela, a dole 4 ovo pripada na koliko dakle, dijelova dijelimo picu. I to predstavlja nazivnik, naravno, i ovdje kao što vidimo četiri četvrtine predstavljaju pice jednu cijelu picu. Dakle, broj b se naziva nazivnik i nazivnik predstavlja broj jednakih dijelova na koje je jedna cjelina podijeljena. Dakle, definicija razlomka bi bio razlomak izražavamo dio neke cjeline. Dakle, osnovni elementi kao što smo rekli su brojnik, nazivnik i razlomačka crta. Razlomačka crta je skraćeni zapis operacije dijeljenja. Dakle, a podijeli sa b, kraće zapisujemo a kroz b, gdje a i b pripadaju skupu racionalnih brojeva. Dakle, primjer nekih razlomaka i kako se očituju razlomci. Dakle, idemo ovako. Na primjer, 1 kroz 2 čitamo kao jedna polovina. Jedna polovina. Potom 1 kroz 3 čitamo jedna trećina. Jedna trećina. Pa na primjer 2 kroz 5 čitamo kao dvije petine. Vi pokušajte sada sami na osnovu ovog očitovanja razlomaka da odredite kako ćemo pročitati broj 4 kroz 25. Ili recimo kako ćemo čitati broj 9 kroz 13. To su dakle osnovni uvodni dijelovi o razlomcima.
Naravno, mi smo radili na satu, imali smo jedno srce nastavnika. Nastavnik je imao u svome razredu 18 učenika. Dakle, jedno srce smo dijelili na 18 učenika i rekli smo da svaki od učenika ima jednu osamnaestinu dijela nastavnikovog srca. Dakle, radili smo praktične zadatke na to. I još da se osvrnemo na to, radili smo i vrste razlomaka, pa smo rekli da postoje tri osnovne skupine ili vrste razlomaka, a to su pravi razlomci, dakle pravi razlomci, nepravi razlomci i mješoviti brojevi, nepravi razlomci i mješoviti brojevi. Mješoviti brojevi. Pravi razlomci smo definirali kao razlomci kod koji je dakle količnik manji od broja 1, odnosno, kako biste vi lakše shvatili, mi smo rekli da su to svi razlomci kod kojih je brojnik manji od nazivnika. Pa primjere, kao primjere pravih razlomaka naveli smo brojeve 1 polovina, 2 trećine, 3 četvrtine. Dakle, vidimo da ovaj količnik bi u stvari predstavljao broj koji je manji od 1. Dakle, 2 kroz 2 je u stvari 2 polovine, a to je jedno cijelo. Dakle, dobivamo prirodan broj. Nepravi razlomci, dakle, definirali smo na sljedeći način. To je, dakle, su razlomci čiji je količnik veći od broja 1, odnosno, to su razlomci kod čiji je brojnik veći od nazivnika. Dakle, kao primjere takvih razlomaka dobili smo, na primjer, brojeve 7 trećina, pa recimo 6 petina, pa recimo 13 dvanaestina i tako dalje. Mješovite brojeve smo definisali na sljedeći način. Dakle, to su brojevi čiji je zapis nepravog razlomka definisan kao zbroj ili zbir prirodnog broja i pravog razlomka. Dakle, što to u konkretnom slučaju znači? Dakle, nepravi razlomak, na primjer 7 trećina, može se napisati u obliku mješovitog broja i jedno cijelo i 4 trećine. Dakle, kao što vidimo, ovo jedno cijelo je prirodan broj n, a 4 trećine su skup ili količnik prirodnih brojeva. Dakle, rekli smo kao zbroj. Dakle, 1 plus 4 trećine je isto što i jedno cijelo i 4 trećine. Dakle, ovo je primjer kako se nepravi razlomak može napisati kao zbir prirodnog broja i racionalnog broja, pri čemu dobivamo mješoviti broj ili mješovite razlomke. U sljedećem videu mi ćemo dakle raditi kako na koji način se vrši pretvaranje i proširivanje razlomaka, pretvaranje, proširivanje, skraćivanje razlomaka i te pretvaranje ovog mješovitog broja u obične razlomke. Hvala vam na pažnji.